Područje na utoku Drave u Dunav, Kopački rit, jedno je od posljednjih netaknutih močvarnih staništa u Europi. Gnjezdilište i odmorište za malo 300 ptičjih vrsta. Ovdje se mrijesti 50-ak ribljih vrsta, a bogatstvo životinjskog svijeta upotpunjuju brojni beskralježnjaci, od ličinke dvokrilaca do puževa. Na vrhu su hranidbenog lanca veliki sisavci. Još do prije 50-ak godina močvare su smatrane nekorisnima i leglom bolesti. No, 1971. u iranskom gradu Ramsaru donesena je konvencija o zaštiti vlažnih staništa. Park prirode Kopački rit uvršten je na Ramsarsku listu kao iznimno vrijedno stanište zbog biološke raznolikosti i krajobrazne vrijednosti. Mnogi su znanstvenici istraživali floru i faunu Kopačkog rita, no prva znanstvena ekspedicija dogodila se u travnju 1878. godine. Ekspediciju je osmislio i organizirao austro-ugarski prijestolonasljednik Kraljević Rudolf. Uz Rudolfa su istraživali znameniti Alfred Edmund Brehm, autor kapitalnog dijela Život životinja, princ Leopold Bavarski, von Homaer, predsjednik Berlinske udruge za proučavanje ptica selica, Houdek, preparator Bečkog prirodoslovnog muzeja, te dvorski nadmeštar grof Marko Bombeles. Nakon novih istraživanja 1884. godine u Beču je osnovano prvo ornitološko društvo. Nešto kasnije u Beču je priređen prvi kongres ornitologa. Sudionici su tada upoznati s velikim uspjehom ekspedicije, istovremeno utemeljivši postaje za motrenje ptica selica u cijelom svijetu. Od prve znanstvene ekspedicije do naših dana štošta se promijenilo na gore, glede očuvanja močvarnih staništa. Melioratornim zahvatima i onečišćenjem vodotokova te klimatskim promjenama, odnosno općem zatopljenju. Do 1985. u Europi i Sjevernoj Americi uništeno je oko 65% prirodnih vlažnih staništa. Da bi uspjela u zaštiti močvarnih ekosustava, Hrvatska popisuje biljni životinski svijet i crta karte vlažnih biotopa, a novi zakon o zaštiti prirode izrijekom štiti i močvarna staništa. Park prirode svoju budućnost temelji na održivom razvoju, nakon što su usklađeni i pomireni interesi lokalnog pučanstva, vodoprivrede i poljoprivrede, šumarstva i privrednog ribolova, lovnog turizma i turizma uopće. Valja imati na umu kako su srpska okupacija Baranje i ratne operacije ovom području nanijela velike štete, posijavši minska polja. Razminiranje još nije u potpunosti dovršeno, kad zbog poplava ili zbog snjegova, najčešće zbog pomanjkanja novca. Unatoč svim nedaćama, Kopački rit vrlo vitalno područje, no životni uvjeti, odnosno održivi razvoj, bez obzira na svekoliku zaštitu, potpuno ovisi o režimu voda, Dunava i Drave. Ovdje su poplave poželjne i dobrodošle, jer od komarčeve larve do baranjskog jelena i ptičjih jata, uvjete rađanja ili umiranja diktira voda.